Koji su najčešći uzroci bola u uz zglobovima nožnih prstiju? Točni uzroci bolova u uz zglobovima nožnih prstiju nisu sigurni. Stručnjaci sugeriraju da potencijalni uzroci mogu uključivati prethodnu ozljedu ili prekomjernu upotrebu metatarzofalangialnog, MTP, zgloba. Neki pojedinči, kao što su ljudi spadali im lukovima, mogu biti osjetljivi zbog manjih strukturalnih razlika. Bol u zglobovima nožnih prstiju također može biti simptom upalne bolesti, poput gihta, ili reumatoidnog artritisa. Ovo se stanje obično javlja u odraslih od 30 do 60 godina. Medicinski izraz za bol u zglobovima palca je halux rigidus, a izraz halux limitus može se koristiti za manje teške slučajeve. Ovo stanje je oblik degenerativnog artritisa s krutom ili smrznutom zglobom koja se više ne savija udobno zbog gubitka zaštitne hrskavice između kostiju. Degeneracija zgloba nastaje zbog trenja kostiju na kostima, a nastajanje koštanih izdanaka ili koštanih izdanaka događa se u naprednijim slučajevima. Budući da se MTP spoj prirodno savija svaki put kada pojedinac učini korak, Ukočenost zgloba na kraju dovodi do bolova u zglobovima prsti u prihodu. Drugi simptomi, koji se ponekad pogoršavaju u hladnom i vlažnom vremenu, mogu uključivati oticanje u području oko velikog nožnog zgloba, nemogućnost savijanja palca prema gore ili dolje, ili stvaranje čekića na vrhu stopala uzrokovano kostima potiče. Iako je teško odrediti točan uzrok, neki pojedinci mogu razviti veliku bolu u zglobovima prstiju kao posljedicu traumatskih ozljeda zgloba što dovodi do degeneracije hrskavice između kostiju. Jedan primjer takve ozljede može biti zatvaranje palca na namještaju. Osobe čija zanimanja zahtijevaju česte pognutke ili čučnjeve mogu biti pod većim rizikom za razvoj ovog stanja kroz kroničnu prekomjernu upotrebu MTP zgloba. Bolu s globovima prsta se dijagnosticira fizikalnim pregledom stopala. Ovaj ispit treba obaviti stručnja kao što je ortopedski specijalist. X zrake se također mogu koristiti za procjenu unutarnjeg oštećenja zgloba i vizualizaciju bilo kakvih koštanih ostruga koji su nastali. Liječenje ovog stanja uključuje napore za privremeno smanjenje bolnih simptoma. To može uključivati uporabu protupalnih lijekova, ledenih pakiranja, specijalnih cipela ili ortotičkih naprava ili injekcija kortizona. U teškim slučajevima kirurgija se može preporučiti za uklanjanje koštanih ostruga, spojiti MTP spoj ili zamijeniti spoj umjetnim zglobom od plastike ili metala.